Pozdrav iz Bratislave. Nakon čarobnog adventa u Budimpešti zaputili smo se prema glavnom gradu Slovačke. Da istražimo kako izgleda božićna čarolija ovdje. Ako ste ljubitelji božićnih sajmova, tradicionalne hrane i zimske atmosfere, onda ste na pravom mjestu. U idućih nekoliko minuta pokazat ću vam najljepše božićne lokacije u Bratislavi. Krenimo! Prvo smo se zaustavili na glavnom božićnom trgu. Ovdje možete naći sve od rukotvorina, ukrasa do slovačkih božićnih bjelicija. Pogledajte samo to šarenilo. Čim smo stigli, nismo mogli odoljeti da ne probamo nešto lokalnih delicija. Prvo na redu su bile romske palačinke od krumpira. Nakon što smo uživali u odličnoj hrani, krenuli smo natrag prema hotelu, jer je počela padati kiša. Sljedeći dan kiša nije stajala, ali smo ipak odlučili posjetiti Bratislavski dvorac. Iako nije bilo puno adventskih obilježja, dvorac nas je privukao svojom povijesti i statusom jednog od najpoznatijih mjesta u Bratislavi. Smješten na visokom brdu, nudi nevjerovatan pogled na grad, što nam je bio glavni razlog posjeti. Nažalost, kiša nam nije dopustila da snimimo puno dobrih kadrova. Na putu prema Genimedovoj fontani u Bratislavi naišli smo na čudo. Poznatog kipa iz kanalizacije koji je postao jedan od simbola grada. Šetajući dalje, zatekli smo i božićni advent, prepun svjetla i šarenih štandova gdje su mirisi kuhanih kestena i vruće čokolade stvarali pravu blagdansku atmosferu. Stigli smo do kraja. Ako vam se video svidio, lajkajte i pretplatite se na kanal. Vidimo se uskoro.